Vidjelica Luz de Maria de Bonilla iz Argentine. 2. studenog 2023. primila je poruku od Blažene Djevice Marije. Posvetite se Duhu Svetom, ljubljena djeco mog bezrešnog srca. Moj blagoslov stalno prebiva u vama. Pozivam vas da se posvetite Duhu Svetom. Molim mu se, zazivaj ga. Budi u stanju milosti. Spovjedaj se. Održavajte ljubav mog sina. Budite suosjećajni prema drugima i milosrdni i tako ćete odražavati ljubav mog božanskog sina. Ljubljena djeco, moja riječ primljena sa zahvalnošću osvjetljava vaš put. Ova majka upravo u ovom trenutku upućuje hitan poziv cijelom čovječanstvu. Moleći vas da budete svjesni za ono što se približava čovječanstvu. Idete prema trenutku boli. Strah vas može dovesti do gubitka vjere, a to neprijatelj duše želi. Tko ne otvori oči i ne pogleda što se događa u svijetu, to je plod ljudske tvrdoglavosti. Patnja je zapisana i čovječanstvo ne želi da je zaustavi. Nastavljaju biti sudionici u velikom svjetskom scenariju boli, izdaje i prijetnji, koji su završili novim ratom. Ljubljena djeco, molite, pripremite se. Tama prebiva u umovima ljudskih stvorenja. Ljubljena djeco, molite, terorističke skupine žele osvojiti svijet. Ljubljena djeco, molite. Pozivam vas na molitvu skrušenog, poniznog srca. Svjesni da nadoknađujete ono što se sad događa. Molitva sad mora biti produbljena, aktivna. Dajte se od sebe, svjedočite svoje braći. Dijelite svoj kruh sa gladnima. Budi svjetlo, jer toliki su u potrebi. Budi molitvena duša. U svakom činu i radu iz dana u dan. Budite veliki radnici u vinogradu mog sina, u kojem nema niti velikih stvorenja koji se ističu, niti velikih kritičara svoje braće, nego samo veliki junaci u unutarnjoj tišini. Ne ogovara, ne sudi, moli, čini dobro. Zemlja je zemlja neizvjesnosti. Sigurnost će postati nepoznata. Više zemalja stupa na poprište sukoba, odnosno rata. Nakon kratkog trenutka nasrnuće sila zla. Usred bolesti, koja će se brzo širi, ne gubite vjeru. Budite uvjereni u trojstvenu ljubav. Budi uvjeren da te Bog voli. Budi postojan, odlučan. Budi istinsko dijete mog sina. Najveća zaštita jednog naroda je narod koji moli, obraćen i uvjeren u svemoguću veličinu presvetog trojstva. Molite za braću i sestre koji će stradati zbog velikih poplava i potresa. Molite da plamen srca mog sina može gorjeti u vama. Moli za svoju obitelj, moli za obraćenje svih, moli za obraćenje čovječanstva. Molite djecu za snagu da ne padnete. Ljubljena djeco mog bezrešnog srca, volim vas. Majka Marija. Komentar vidjelice. Vidjelica otkriva da je Gospa rekla: voljena kćeri, sprema se velika izdaja, što će dovesti do uplitanja u sadašnji rat. Molimo se Duhu Svetomu da se nastane u nama. Dođe Duše Sveti urediti naše živote. Želimo ti se posvetiti. Prebivaj u nama. Nama nedostojnima.
Predaj mu i danas svoju slobodnu volju za Božju volju. Čitaj Bibliju, provodi u djelo. Ne sudimo, ne ogovarajmo, spovjedajmo se, molimo, činimo dobro, blagoslivljajmo i ne proklinjemo. Posvećujmo se Duhu Svetome, odbacuj svako zlo, pazi što gledaš, što slušaš, predaj svaki dio svog života Bogu. Ne daj prljavštini kroz medije da ulazi u tebe kroz sve uši. Biraj sadržaj koji ćeš gledati i koji ćeš slušati. Neka uvijek ono što je čestito, pravedno, hvale vrijedno, bude sadržaj naših umova, misli. Posvećujte se svakodnevno Duhu Svetome. Neka on upali svjetiljku pred vašim nogama da znate kojim putem ići. Ne zaboravi na misu, otići i moli iskrena srca. Primi čista srca Isusa koji je stvarno prisutan u Euharistiji. Moli mu se i zahvaljuj mu. Budi vršitelj njegove volje u vlastnom životu. Jer jedino je to važno. Prijateljstvo s Bogom i spasenje duše.